Kolegice Nađ, sada ćete vi u ime Kluba zastupnika Socijaldemokrata, izvolite. Zahvaljujem predsjedniče HS, poštovani ministre, državni tajniče, kolegice i kolege. Dakle, pred nama je Prijedlog Zakona o mirnom rješavanju sporova kao normativna izmjena instituta mirenja u okviru reforme sudskog postupka radi povećanja ažurnosti i efikasnosti sudova. Razlozi donošenja novog Zakona o mirnom rješavanju sporova nalaze se u utvrđenim nedostacima primjene mirenja u praksi. Očito da važeći Zakon o mirenju iz 2011. godine nije dao očekivane rezultate. Unatoč važećoj zakonskoj regulativi, očito je da su bile i nedostatne i neadekvatne aktivnosti nadležnog ministarstva u promoviranju mirenja, jer građani i dalje vjeruju više u rješavanje sporova u sudskom postupku i nemaju povjerenja u institut mirenja. Osim toga, broj sudaca i odvjetnika kao punomoćnika koji su aktivno uključeni u rješavanje sporova mirenjem je neznatan. Kako osigurati povjerenje građana u mirno rješavanje sporova kad i državna tijela koja su obvezna prije sudskog spora pokušati mirno riješiti sporove to ne čine, a Zakon o sudskim pristojbama im ide na ruku pa se mogu parničiti do mile volje na štetu državnog proračuna? Zašto čelnici tijela javne vlasti izbjegavaju mirno rješavanje sporova? Većinom iz straha čelnika tijela od prozivanja da će bez sudske odluke oštetiti državni proračun i pogodovati suprotnoj strani, dijelom od izbjegavanja bilo kakve odgovornosti, a dijelom i od nerazumijevanja instituta mirnog rješavanja sporova. Sada se želi kroz normativne izmjene instituta mirenja, koja je predviđena i u okviru Nacionalnog plana oporavka i otpornosti kroz mjeru povećanja učinkovitosti pravosudnog sustava, osigurati veće povjerenje građana u institut mirenja i na taj način rasteretiti sudove od navale sudskih postupaka. Hoće li se ti priželjkivani rezultati ostvariti, tek ćemo vidjeti kada Centar za mirenje bude osnovan od Republike Hrvatske i bude u punoj funkciji. Centar za mirenje bi trebao se osnovati kao javna ustanova financirana iz državnog proračuna sa sljedećim javnim ovlastima: davanje suglasnosti institucijama za mirno rješavanje sporova, odlučivanje o upisu medijatora u registar medijatora, vođenje registra medijatora i registra institucija za medijaciju i izdavanje potvrda iz tih registara. U obrazloženju izvora sredstava za provedbu ovoga zakona navodi se da je očekivani početak rada Centra za mirenje lipanj 2023. i kao što sam već navela, to mi se čini jako kratak rok. Dakle, bit će sjedište u Zagrebu i tri podružnice sa ukupno 16 izvršitelja, 10 u Zagrebu i 6 u podružnicama, govori se o Splitu, Osijeku i Rijeci. Nejasno je kako Ministarstvo pravosuđa i uprave misli osnovati javnu ustanovu Centra za mirenje i provesti natječaj za djelatnike i početi sa radom za manje od 60 dana, kad se nedavno za ovom govornicom jasno komuniciralo da se na natječaje zbog niskih plaća ne jave gotovo nitko ili mali broj kandidata. Ministar pravosuđa i uprave mora u roku 30 dana donijeti i pravilnike iz članka 7 i 8 ovoga prijedloga zakona. Mislim da je to preoptimistično kad znamo da u našim ministarstvima neka čekamo mjesecima da se donese neki akt, daleko jednostavniji nego je osnivanje javne ustanove sa svim podzakonskim aktima i uz provođenje natječaja za djelatnike. Čini se da je normativno rješenje oko osnivanja Centra za mirenje i njegovu nadležnost prilično nedorečeno, a i nezakonito u ovom prijedlogu zakona o mirnom rješavanju sporova koji bi trebao biti razriješen do drugog čitanja. Naime, propisuje se da centar daje suglasnost institucijama za mirno rješavanje sporova i daje suglasnost na programe edukacije za pojedine vrste mirnog rješavanja sporova. Pod kojim uvjetima bi davao centar tu suglasnost i kada bi odbijao zahtjev? Je li to diskreciona odluka? Uvjeti koje institucija treba ispunjavati da bi dobila suglasnost od centra bit će propisani pravilnikom. Vidljivo je to iz izvješća sa savjetovanja sa zainteresiranom javnošću u odgovoru pod točkom 25. To je u suprotnosti s odredbom članka 17 stavkom 4 jedinstvenih metodoloških nomotehničkih
pravila za izradu akata koje donosi Hrvatski sabor, kojim je propisano da nije dopušteno utvrditi ovlaštenje prema kojem bi se nižim podzakonskim aktom propisivali uvjeti pod kojima se ostvaruju prava ili izvršavaju obveze ili uvjeti za obavljanje određene djelatnosti, jer to može biti samo sadržaj zakona. Dakle, potrebno je do drugog čitanja otkloniti ovu očitu nezakonitost i u konačnom tekstu prijedloga zakona o mirnom rješavanju sporova propisati uvjete pod kojim se ostvaruju prava iz ovog zakona. Pokušaj mirnog rješavanja spora postaje procesna dužnost strankama prije pokretanja parničnog postupka radi naknade štete, a izričito se propisuje da troškovi medijacije koja nije dovršena sklapanjem nagodbe ulaze u parnične troškove. U situaciji kad predsjednik Vrhovnog suda Radovan Dobronić u raspravi oko izvješća Vrhovnog suda za 2020. i 2021. navodi da godišnje milijun predmeta dođe na sudove, jasno je da mirenje kao alternativni način rješavanja sporova predstavlja najpogodniji, najbrži i najjeftiniji način rješavanja sporova između stranaka. Mirno rješavanje sporova je stoga prilika za rasterećivanje neefikasnog državnog sudbenog aparata, a s druge strane treba učiniti sve za stvaranje uvjeta da stranke prepoznaju mirno rješavanje sporova kao najpovoljniji i najbrži način rješavanja njihovih sporova. Mirenjem se ne samo rješavaju međusobni sporovi, već se ujedno osigurava očuvanje njihovih dobrih odnosa u budućnosti. Kada se nekom nakon dugogodišnjeg sukoba i spora u medijaciji postigne rješenje, kojim se ne samo okonča dotadašnji spor, već omogućuje nastavak ili obnova ljudskog, životnog, poslovnog, susjedskog, partnerskog odnosa, tada oni koji su to doživjeli više ne moraju nikome dokazivati koje su prednosti medijacije. Klub zastupnika Socijaldemokrata traži od ministarstva da do drugog čitanja se dopuni ovaj prijedlog zakona oko centra za mirenje, kao što smo naveli već prethodno u ovom našem prijedlogu, i tek onda možemo podržati ovaj zakon. Zato smo bili na Odboru za pravosuđe suzdržani. Nadamo se da će se provesti i medijska kampanja kako bi se što više građana i pravnih subjekata uvidjelo dobrobiti mirnog rješavanja spora i još se razmisliti s obzirom na ove tri podružnice da se možda u svakom županijskom središtu osniva jedna podružnica kako bi se smanjili troškovi i za stranke, a i za odvjetnike. Hvala lijepa.